Odmorište Desinec, nedaleko od Zagreba, težak sukob dijela navijača Hajduka s policijom, najmanje 35 ozlijeđenih. Dva tjedna kasnije sve žalbe pritvorenih da ih se pusti iz pritvora sud je odbio, ne ulazeći u to tko je sudjelovao u sukobu. Dovoljno je to što su bili na mjestu incidenta, dio mnoštva, stoji u obrazloženju odluke. Za bivšeg glavnog državnog odvjetnika očekivana odluka koja ima uporište u Kaznenom zakonu. Ako te stvari se počnu učestalo ponavljati, nemojte očekivati da će sud previše suptilno i po nekim davno usvojenim pravnim standardima dokazivati krivnju. Tu će taj pravni standard nedvojbenog utvrđivanja moje, vaše, bilo čije krivnje se jednim dijelom ozbiljno srozati i postaće vrlo nizak. Među pritvorenima kojima je žalba odbijena je i urednik i novinar iz Splita Mate Prlić. U Hrvatskom novinarskom društvu upozoravaju da bi on mogao biti kolateralna žrtva sudske odluke da ovime pošalje oštru poruku javnosti. U ovom slučaju tražimo da se do kraja rasvijeti cijela priča i da saznamo način postupanja prema našem kolegi i prema drugim građanima, građankama Republike Hrvatske. Mate Prlić je član Hrvatskog novinarskog društva i naša je dužnost i obaveza da kao institucija zatražimo da se rasvijeti cijela priča. Da su ljudi s autoputa neselektivno privođeni, od prvog dana negira ministar policije. Koliko čujem, svi su bili u krivo vrijeme na krivom mjestu. Prepustimo to istrazi. Sigurno da će policija prikupljati i prikuplja dokaze zajedno s državnim odvjetništvom. Aleksandra Vareškić-Fodor bila je braniteljica novinara Prlića po službenoj dužnosti. Uvjerena je da se dio odgovornih koji su policiju napadali nalazi na slobodi, a neki od nevinih u pritvoru. Iz određene dokumentacije se može iščitati da su dio velik počinitelja pobjegao i smatram da je, nažalost, netko morao biti uhićen. Jednomjesečni pritvor uhićenima istječe za 2 tjedna. Nakon toga državno odvjetništvo može tražiti produljenje. Prijeti im kazna do 5 godina zatvora. Derbi Dinama i Hajduka, koji je zatvorio sezonu, tako će ostati upamćen ne po nogometu, nego po huliganizmu. Branimir Zekić, Al Jazeera, Zagreb.